Stanko Relić, Brođanin, rođen 1987. godine, doktor znanosti iz područja biomedicine i zdravstva. Tijekom studija medicine u Zagrebu predsjednik je studentskog zbora cijelog Zagrebačkog sveučilišta i dobitnik dekanove i rektorove nagrade kao odličan student. Po završetku studija izabran je u suradničko zvanje asistenta na katedri za medicinsku statistiku, epidemiologiju i medicinsku informatiku. Kolege liječnici izabiru ga za predsjednika njihove udruge. Akademska zajednica do danas za stalnog člana Senata Sveučilišta u Zagrebu, a u mandatu bivše predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović predsjednik je i Vijeća mladih. Član je Europskog socijalnog odbora i predstojnik Centra za planiranje zanimanja u biomedicini i zdravstvu. Predstavnik je civilnog društva u Europskom gospodarskom i socijalnom odboru u Briselu, gdje radi na unapređenju i razvoju civilnog društva. Dopredsjednik je grupe znanstvenika koji rade na projektu unapređenja javnog zdravstva u Europskoj uniji, a u mjesecu siječnju 2025. godine imenovan je za izvršnog direktora Svjetske agencije za akreditaciju javno-zdravstvenog obrazovanja. Iako je otišao iz rodnog grada, jedan je od osnivača udruge Brođana u Zagrebu koja se bavi promidžbom grada Slavonskog Broda, humanitarnim akcijama te svesrdnim zalaganjem u prikupljanju sredstava za rodni grad. Kako bi zahvalili za dugogodišnji znanstveni i stručni rad, sveukupan doprinos u provedbi javnozdravstvenih aktivnosti zaštite zdravlja i unapređenja kvalitete življenja, te neraskidivu vezu i ljubav prema gradu Slavonskom Brodu, dodjeljuje se javno priznanje Grb grada Slavonskog Broda.